Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Riječki obrtnici, pogotovo ugostitelji, spremno dočekuju fiskalizaciju koju će se trebati u kratkom roku prilagoditi, te ne očekuju veće probleme u poslovanju. Kraj kalendarske 2012. obrtnicima donosi nove brige. S prvim danom nove godine započet će fiskalizacija za velika i mala poduzeća te ugostitelje. Upoznati smo svi, od 1.1. ugostitelji moraju imati fiskalne kase. Možda je malo preuranjeno, ali nama bi bilo možda i rano to preuranjeno da je i kasnije. Tako da svi se moramo na vrijeme pripremiti da bismo izbjegli kakve kazne i tako. Svi oni koje je fiskalni zakon natjerao na prilagodbu na novi sistem rada spremno očekuju početak njegove provedbe. Imaće i podršku udruženja obrtnika koje će pomoći organizacijom seminara. Mnoge su zatekli, ali u hodu će se to rješavati, samo ja bi ipak molio nekoga koji je određen za kazne da se ne kažnjava, nego da se ljude obuči i da ih se nauči da im neki period obuke, da im se prizna, a ne odmah sa kaznama. Ne zna se kako će novi sustav fiskalne naplate funkcionirati. Riječ je o potpuno novom modelu rada. Različito od ugostitelja do ugostitelja, ljudi koji su uložili do sada već u kompjuterske kase i tako, vjerojatno će imati nekakve manje izmjene, samo softverske, internet veze eventualno i tako. Ljudi koji su imali do sada elektronske kase, oni će morati dosta uložiti i potpuno promijeniti sustav u svojim lokalima, odnosno trgovačkim radnjama. Ne. Tek koji tjedan je preostao ugostiteljima da se pripreme i izbjegnu moguće kazne. Vremena malo, a pitanja previše. U praksi će znači da svaki račun, svaki iznos računa se prijavljuje u poreznu upravu, što će dovesti do smanjenja utaje poreza koja je vjerojatno bila prisutna. Vidit ćemo kroz neko vrijeme, vjerojatno će nas porezna uprava izvijestiti kakvi su uspjesi te njihove akcije. Očito je, obrtnici su spremni na nove regulative. Kako će se istima i prilagoditi, pokazati će vrijeme. Pretvorba LRH je praktički završena i zna se tko je vlasnik, tako da će se uskoro vjerojatno donijeti odluka o prodaji dionica. Izjavio je Emil Gržin na 34. sjednici općinskog vijeća općine Lovran. Unatoč tome, gradonačelnik grada Opatije Ivo Dujmić i dalje tvrdi kako prodaje neće biti. Sporni dokument koji potvrđuje prodaju dionica LRH izazvao je zabrinutost članova oporbe. U gornjem tekstu piše da je to gospodin Ivo Dujmić, gradonačelnik grada Opatije i općine, dakle gospodin Gržin koji je izjavio, gdje kaže pretvorba LRH je praktički završena, zna se tko je vlasnik, tako da će se vjerojatno uskoro donijeti odluka o prodaji dionica, što za općinu Lovran iznosi toliko i toliko kuna. Dakle, ovo je papir kojem ja kao gradski vijećnik, ali vjerujem i svi građani jer je izašao iz jedne institucije, bi trebali vjerovati. Dionice nema samo grad Opatija, nego sve 4 jedinice lokalne samouprave. Kada bi bilo koja jedinica lokalne samouprave iskočila i prodala svoje dionice, obezvrijedila bi ostale. Dakle, ono što sam tražio od gradonačelnika na kraju krajeva, što je nakon dva gradska vijeća tek izgovorio je da se dionice neće prodavati. Mi samo to želimo. A upravo njegove izjave koje su date, ja ih mogu nazvati špekulantskim predizbornim kampanjom. A takvih je izjava bilo. Gradonačelnik Opatije smatra kako nema razloga za uzbunu. I još jedan put demantiram te glasine, a da je to tako, naši uvaženi vijećnici, a ovdje je i oporba, mogli su vidjeti u proračunu grada Opatije za 2013. godinu i projekciji za 2014. i 2015. nigdje nije vidljivo niti prihod, niti rashod vezano za dionice LRH. A javnost i oporba dosta su uznemireni i činjenicom kako se unatoč kriznim vremenima na veliko troše novci iz gradskog proračuna. A moram reći da je oporba frustrirana. Sve ono što smo mi obećali i dobili mandat od ovih građana da pokrenemo grad, mi smo pokrenuli. Od 1997. godine ma ni jedan društveni objekt nije izgrađen u Opatiji. Opatija neće biti zadužena. Nakon ovog zaduženja ono će iznositi 7,32% od mogućih 20%. Moram reći da je izjava smiješna zapravo. Predugo bi trajalo cijelo argumentiranje svega toga jer ova gradska vlast je pokazala kako vodi ovaj grad. Dakle, grad je prazan. S jedne strane zatvoreni su lokali, trgovine, kafići. S druge strane nas je zadužila toliko da će naši unuci otplaćivati te kredite.
Normalno, kad imate takvu kvalitetu svog rada u 4 godine, onda morate naći način da krivnju prebacite na nekoga drugoga. Planira li se poluprazan gradski proračun napuniti prodajom dionica ili je zaista samo riječ o predizbornoj kampanji? Pokazat će se nakon izbora, ali Burnijska stranka za tu je utrku dobila pojačanje u svojim redovima. Evo, nakon 8 godina odlučio izaći iz IDS-a. Zbog čega? Zbog jedne, ajmo reći, nekronične nezainteresiranosti IDS-a centrale iz Pule prema IDS-u Liburnije. Niz godina pokušavamo, znači, nešto napraviti da se taj IDS održi, da se razvija. Dobili smo IDS do jedne razine da su ljudi jednostavno počeli stranke izlaziti, da su ljudi počeli na ulici pitati šta se to s vama događa. A što se sve događa iza očiju javnosti, vrlo će brzo izaći na vidjelo. Na redovitoj godišnjoj skupštini Obrtničke komore Istarske županije uz donesen program rada i financijski plan za 2013. dodijeljene su nagrade i priznanja zaslužnim obrtnicima i ustanovama. Godina koja je za nama bila iznimno teška za hrvatsko obrtništvo, u kojoj je dnevno bilo više zatvaranja nego otvaranja obrta. Naznačio je predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec, istaknuši da će budućnost hrvatskog obrtništva ovisiti o stručnom obrazovanju mladih, s naglaskom na praktičnom radu, jer samo on je jamac budućeg dobivanja poslova i konkurentnosti, poglavito ulaskom naše zemlje u Europsku uniju, kazuje predsjednik HOK-a. O stanju u istarskom obrtništvu, koje ima blizu otvorenih 8000 obrta u kojima je zaposleno 15000 radnika, predsjednik Županijske obrtničke komore Mario Paliska kaže. Osjetimo blagi pad što se tiče uslužnih djelatnosti, to broj 32, znači plus minus 32. Što se tiče proizvođača, građevinara i ribarstva, tu se osjeti pad. Recimo, proizvođača ima oko plus minus 20 manje, građevinara ima recimo 10-tak i tako ribara, poljoprivrednika, dakle evo tu se osjeća baš u onim granama koje bi trebale povući, osjećamo pad. Ova godina, moram kazati, bila je dosta teška godina, kao što i sami znate, od sljedeće godine, od 1.1. uvodi se fiskalizacija gdje krećeju prvo naši ugostitelji, dakle od 1.4. kreću trgovci i od 1.7. kreću svi ostali. Moram vam kazati da je Obrtnička komora napravila više radionica što se tiče fiskalizacije. Evo, sljedeću već mogu najaviti 19. u Kinu u Umagu u 10 sati. Uz prihvaćanje izvještaja o financijskom poslovanju za tekuću godinu, prihvaćen je i program rada za 2013. u kojoj će Istarska obrtnička komora raspolagati s budžetom od gotovo 3 milijuna kuna, što je na ovogodišnjoj razini. Uz radni održani je i svečani dio sjednice gdje su uspješnim i zaslužnim obrtnicima te ustanovama dodijeljene nagrade i priznanja. Među dobitnicima povelje Hrvatske obrtničke komore su Buzetsko udruženje obrtnika i grad Buzet, koji sa 750.000 kuna godišnje potpomaže svoje obrtnike koji zapošljavaju trećinu stanovnika Buzeta, a među dobitnikom povelje je i grad Pazin. Znamo svi skupa da živimo u vremenima ekonomske krize i velikih izazova i zato je definitivno prioritet javnog sektora pomoći sačuvati svako radno mjesto i zato mi kao grad Buzet izuzetne napore i radimo u smislu pomoći obrtništvu, pomoći gospodarstvu. Dakle, mi imamo jedan cijeli program pomoći koja je i rezultirala time da broj obrtnika nije padao u našem gradu i ono što ja želim poručiti da smo svi zajedno u tome. Svi smo zajedno, dakle, u ovim evo teškim vremenima i javni sektor i privatni trebaju biti na istoj strani i boriti se protiv iste opozicije koja se zove kriza. Sada ako gledamo, znači, u 4 protekle, uključujući ovu godinu, to je nešto više od 2 milijuna kuna direktnih, znači, oslobađanja. I naravno da tu potpomažemo još indirektno, a to je, znači, za pravovremeno plaćanje zakupnine dajemo popust od takozvanih 10% za pravovremeno plaćanje i svi oni koji tokom cijele godine pravovremeno plaćaju prostore koji su u vlasništvu grada, a u najmu naših obrtnika i poduzetnika na području grada Pazina, tada im 12. rata bude oproštena. Grad Pula dobitnik je priznanja Hrvatske obrtničke komore. Mi smo prije svega u proteklim godinama osiguravali sredstva za subvenciju kamatnih stopa, no evo, u 2012. godini smo izdvojili 1 milijun kuna, dakle program 1 milijun plus, gdje smo ponudili i obrtnicima i poduzetnicima mogućnost, dakle, bespovratnih subvencija za svako novo otvoreno radno mjesto, za informatizaciju u poduzeću i za određene druge programe. Mislim da danas svatko treba, pogotovo one koji radi u javnom sektoru, cijeniti obrtnika, cijeniti poduzetnika, svakoga tko zapošljava naše građane,
a svakome tko otvori novo radno mjesto treba se naprosto pokloniti. U spomenute gradove priznanja i zahvalnice dobili su među ustanovama i poslovnim subjektima i Istarska županija, Ured državne uprave Istarske županije, Županijska i Rovinjska turistička zajednica te Istarska kreditna banka UMAG. Riječka udruga Tera obilježila je mjesec borbe protiv ovisnosti tribinom na kojoj su stručnjaci govorili o problemu bivših i sadašnjih ovisnika sa stigmatiziranjem u društvu. Nadaju se boljem razumijevanju okoline. U udruzi Tera volonteri se već gotovo 8 godina bave prevencijom posljedica zlouporabe droge, resocijalizacijom korisnika i rješavanjem njihovih problema. Prate ih stigme i skeptičnost okolini. Svaka stigma je uzrokovana neznanjem i sama kategorizacija u jednu od kutija još tome i doprinosi. Znači, ljudi ne znaju pravu prirodu problema i možda kada bi se bili malo više informirali o tome, možda bi mogli i dovesti nekakve prave i zdrave zaključke i stavove. Međutim, ako nedostatak stavova, odnosno informacija, dovodi nas do pretpostavke, a pretpostavka dovodi do stigme. Obilježavanje mjeseca borbe protiv ovisnosti u Teri su iskoristili kako bi javnost upoznali sa problemima sa kojima se susreću korisnici njihove pomoći. To su marginalizirani ljudi, dakle oni su na rubu tog nekakvog zakona, zakoni su nespretni sami po sebi, jako često znaju biti oprečni i onemogućiti im i nekakvu osnivanje, odnosno onemogućiti im napraviti od osobne karte nadalje, ja bih to možda rekao još jednom, znači da zakoni kao takvi im otežavaju ostvariti osobne dokumente. Sa današnje tribine poslana je i znakovita poruka građanima. Treba se informirati, ne suditi ponaosob, znači ne možemo svakoga obilježiti kao nešto više nego što jest. Ali ako je netko jest ovisnik, ne znači da je u bezizlaznoj situaciji. Ako je netko ovisnik, ne znači da je automatski silovatelj i ubojica. Naš sugovornik već 6 godina apstinira, ne uzima drogu, uporno traži posao, svakodnevno gleda oglase, ali uvijek nailazi na nerazumijevanje, mada je na mjestima gdje je radio zaslužio pohvale. Šef je uvijek tražio ili se uvijek sazna ili nešto ako sam koristio drogu ili bio ovisnik, odmah bi tu me već, tu su već bile stigmatiziran sam bio, tako da bi odmah nazvat ćemo te, ne bi mi ni broj ostavio svoj, ne bi ništa, tako da jako teško, gotovo nemoguće doći do posla ako ste ovisnik, bivši bili ovisnik. Miodrag redovito volontira u udruzi, nada se boljem razumijevanju i lakšem zapošljavanju. Kad nisam mogao naći posao, jednostavno sam se prepustio jer sam imao smrt, majka mi je umrla, smrt u obitelji sam imao i onda sam upravo preko njih počeo volontirati. Volontirao sam u domu za starije i nemoćne, pa godinu i pol dana sam volontirao dok nije bilo gotov taj posao, normalno do kraja sam ostao. Godinu i pol dana sam radio u domu za djecu s posebnim potrebama u Oštro. Peti dani elektroničkih medija otvorene su danas u Opatiji, a traju do 15. prosinca. Organizator je Hrvatska udruga radija i novina uz mnoge partnere, a osim dodjele novinarskih nagrada u programu su brojne konferencije koje će se baviti medijima u Republici Hrvatskoj, ali prije svega i pitanje digitalizacije i problema koji su s njome došli. Dvodnevnu manifestaciju obilježit će konferencije Medijska strategija Republike Hrvatske, koncesije, naknade i ostale financijske obveze i ograničenja nakladnika, Fond za poticanje pluralizma i raznolikosti elektroničkih medija, ali i rad u skupinama s temama digitalizacije. Biti će riječi i o novim zakonima. Mi smo jučer imali sastanak sa predstavnicima Ministarstva kulture i Ministarstva financija. Materijali su kompletirani, dobili smo dvije zamolbe da njim još jedne tabele pripremimo i dogovor je da će odmah početkom siječnja će se taj tim naći i pripremiti radni materijal koji će onda ići u raspravu. Turistička zajednica općine Dobrinju u subotu organizira dane otvorenih vrata obiteljskog smještaja. Riječ je o projektu tijekom kojeg se želi svim zainteresiranim dati potrebne informacije o mogućnostima unapređenja poslovanja zahvaljujući boljem kontaktu sa potencijalnim gostima. Kuće za odmor, renovirane stare kamene kuće, apartmanske kuće i obiteljska gospodarstva. Sve to vas sutra očekuje u općini Dobrinj. Među njima i kuća Damira Starčevića u Čižićima.
sve kuće izrađene od prirodnih materijala i u prirodnom okolišu. Većina domaćinstava biti će otvorena za posjete od 9 do 15 sati, a pored razgledavanja kuća i razgovora sa domaćinima, moći će se uvjeriti i u turistički potencijal toga kraja. Domaćini, općina Dobrinj i turistička zajednica pozivaju sve zainteresirane građane koji razmišljaju o bavljanju tom djelatnošću da posjete domove 6 domaćinstava i to redom, to su kuće za odmor, renovirane stare kamene kuće, zatim apartmanske, jedno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo gdje od samih domaćina mogu čuti sve informacije koje ih zanimaju o tome kako se pozicionirati na tržištu, kako urediti svoje objekte da bi mogli bolje poslovati. Znači sada je vrijeme da se pripremamo za sezonu. Može se iskoristiti prilika za jedan lijepi izlet, a pored toga mogu reći to da će na tim domaćinstvima svoje besplatne savjete nuditi i stručnjaci za uređenje interijera, eksterijera, bazensku tehniku, dizajn tekstila, nuđenje različitih drugih servisa kao što su fotografija, kao što su izrada web stranica, a sigurno Dobrinj je interesantan, nije daleko od Rijeke i za posjetu tom kraju i uživanju u domaćim specijalitetima. 125. rođendan jedriličarskog kluba Opatija svečano je proslavljen u Vili Anđelini. Proslavi su nazočili brojni uvaženi gosti iz svijeta jedriličarstva te opatijski gradonačelnik Dujmić i obnašatelj dužnosti župana Vidoje Vujić. Jedriličarski klub pod nazivom Union Yacht Club Kvarnero osnovan je 21. prosinca 1887. i bio je jedan od najstarijih klubova na Mediteranu. Jedriličarski klub Opatija njegov je ponosni sljedbenik koji je jučer proslavio svoj 125. rođendan. Vrlo smo ponosni, s obzirom da u svijetu, odnosno u Mediteranu, postoje dva kluba, odnosno je samo jedan klub koji je stariji od nas. To je Regio Klub Italija koji je osnovan godinu dana prije od našeg kluba, osnovan je 1885. u Dženovi, a onda su Austro-Ugarska monarhija, KUNH monarhija je 1887. napravila Union Yacht Club u Opatiji, zvali se Kvarnero, i mi smo strašno ponosni što smo zapravo njihovi nasljednici. A ponos zbog na taj način širenja duha našeg kraja i povezanosti s morem iskazali su i gradski i županijski čelnici koji smatraju da je jedriličarski klub Opatija nije samo ponos bisera Jadrana, nego i šire. Ne samo za Opatiju, ja kažem za Primorsko-goransku županiju i za Republiku Hrvatsku, to je dokaz da je ovdje davno stolovao turizam, da je Opatija kao prva dama turizma Hrvatske imala davnih 125 godina jedriličarski klub. Ovdje je započeo hrvatski turizam i to je ponos i radostan sam što sam danas na toj obljetnici. To je jedna lijepa obljetnica i opet nas ta obljetnica vodi prema Austriji. Ali ono što mene raduje je što je ovaj jedriličarski klub u svom djelovanju dao toliko vrsnih jedriličara, a ono još vrijednije, a to je rad sa podmakom. Osim dugogodišnjeg poticanja i rada s mladima, podizanja turističke kvalitete, nesporni su i brojni sportski rezultati kojima se jedriličarski klub Opatija može neskromno podičiti. Naš nakrst Damir, koji je naš glavni trener, od 7 godina koliko je u našem, odnosno 8 godina koji je u našem klubu kao glavni trener, donio je 7 medalja sa svjetskih i europskih prvenstava, to znači da je rezultat taj koji zapravo govori sam za sebe. Obnašatelj dužnosti župana Vidoje Vujić na svojstveni način zaželio čelnicima kluba još puno blistavih sportskih odličja. Ovdje su me neke kolege zamolile da će me pozvati na 150. obljetnicu. Rekao sam da ću se rado odazvati, ali da tada želim vidjeti nove rezultate. U Acijevoj marini u Puli sinoć je otvorena humanitarna izložba keramičarskih radova članova udruge oboljelih od cerebralne i dječje paralize iz Rijeke. Izložba predstavlja nastavak suradnje između Acija i udruge, započete prilikom otvorenja restorana sredinom veljače ove godine, kada je udruga prostor ukrasila svojim radovima.
Za ovu su prigodu izloženi razni ukrasni predmeti poput vaza, satova, ali i prigodnih ukrasa za bor, a svi se radovi mogu pogledati i kupiti do kraja prosinca. Valja napomenuti kako njihova cijena nije određena, već svatko može izdvojiti onoliko koliko stigne. Novac će potom biti uručen udruzi, a biti će utrošen na najbolji mogući način. Ovaj novac ćemo najviše posvetiti ono što će nam ostati, jer smo i neke ćemo i potrošiti, za kupovinu najvrijednije nove peći, jer polako nam se ta radionica proširuje. Ova peć je stara od 90 godina, tako da ćemo kupiti novu peć. Dodao je kako u udruzi osim likovno-kreativnih radionica djeluju i ona glazbena, plesna, psihološka te ona stranih jezika, engleskog i talijanskog. Udruga inače djeluje od 1976. i broji 390 članova, od kojih je aktivno njih 250, dok su drugi zbrinuti po domovima i drugim institucijama. Riječanima su dobrodošlicu u torti zaželjeli predsjednik uprave ACI-a Anto Violić, pulski gradski pročelnik Erik Lukšić te direktor pulske ACI-eve Marine Ivica Škec. Violić je pritom izrazio zadovoljstvo suradnjom s udrugom, kazavši kako mu je izuzetno drago da mogu pomoći njezinim članovima u nabavci onoga što im je potrebno. Inače, ACI je najveći hrvatski lanac marina koji je ove godine, unatoč krizi, zabilježio porast poslovanja od 6%. Valja pritom istaknuti kako važan segment u njihovom poslovanju predstavlja upravo društveno odgojna, humanitarna i socijalna komponenta, posebice važna u ovo predblagdansko vrijeme. Tradicionalni šahovski turnir Šahovskog kluba u Delnicama i malih osnovnoškolaca održan je jučer u Delničkoj osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića. Na turniru je pobjedila Ena Cvitan koja polučuje velike uspjehe u Hrvatskoj. Šahovski klub u Delnicama organizirao je u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića tradicionalni šahovski turnir za najmlađi uzrast na kome je sudjelovalo 30 djece iz Gorskog Kotara. U Delnicama djeluju dva kluba. U jednom je gdje su stariji, a mi evo 9 godina već djelujemo kao samo odgajamo mlade. Znači do juniorskog starosti, do juniorskih, znači tih kategorija, a uglavnom smo posvećeni mladim osnovnoškolcima. To iz razloga što imamo jako dobru suradnju sa osnovnom školom Ivana Gorana Kovačića, uglavnom i provodimo, realiziramo svoj program u školi. Igranje šaha ima veliku tradiciju u Gorskom Kotaru. Prvo mjesto zapravo ima Jan Grego. Što? Jan Grego sa 4 boda. U stvari mi smo jedna od najstarijih škola vezani za šahovsku aktivnost u osnovnoj školi. Jer tu je Ravna Gora i tu smo mi stariji sigurno nema. Ima još ono prije stariji koji su radi to u Rijeci, Pionirski dom i tako dalje, ali uglavnom klubski i to mi smo jedni od najstarijih. Postoji više šahovskih klubova koji jedni druge potpomažu i međusobno surađuju. Sa Ravnom Gorom izuzetno dobro surađujemo, evo i od njih smo i jutro si dobili, nemamo toliko šahova jer smo imali preko 30 mladih. I stigli smo do vremenske prognoze. Sutra oblačno, u popodnevnim satima i kiša. Jutarnja će temperatura iznositi 8, dok će dnevna biti za stupanj viša. Puhat će uglavnom umjeren, na momente jak jugozapadnjak. U nedjelju uglavnom oblačno s lokalnim pljuskovima. Jutarnja i dnevna temperatura iznosit će 4 stupnja. U ponedjeljak još uvijek kiša, dok nas od utorka očekuje postupna stabilizacija sa sunčevim razdobljima. Dnevne temperature kretat će se između 7 i 9 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u prvom dnevniku. Hvala vam na pozornosti i ostanite dalje uz program RTVA. Lijepi pozdrav i doviđenja.